Prošloga tjedna u državne javne službe za zaposlenike i korisnike uvedene su COVID potvrde. To je odmah naišlo na otpor, u čemu se ističe predsjednik Republike Zoran Milanović i gradonačelnik Sinja Miro Bulj. Vlada najavljuje da će uvesti kažnjavanje. Je li to moguće i kako, odgovara profesor ustavnog prava Robert Podolnjak i profesor upravnog prava Frane Staničić. Profesore Podolnjak, vi smatrate da same COVID potvrde nisu legalne? Pa smatram da odluka stožera civilne zaštite, u njihovo ova odluka o obveznom testiranju, da je skraćeno nazovem, koja se poziva na članak 47. Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, nije na zakonu utemeljena. Dakle, kao podzakonski propis, trebala bi se utemeljiti na određenoj odredbi koja je navedena u tom članku. Međutim, nemate u tom članku niti jedne odredbe koja bi uopće govorila o COVID potvrdama, o obveznom testiranju ili sve ono što u toj odluci piše. Evo, kao primjer, zakonom je predviđena, recimo, obvezno nošenje zaštitne maske za sve građane. Predviđena je sankcija od 500 kuna za svaku fizičku osobu. Međutim, izrekom ove potvrde, odnosno obvezno testiranje, nije navedeno među tim sigurnosnim mjerama koje se propisuju zakonom. Dakle, naprosto odluka nije utemeljena na zakonu i prema tome, i zato se i tako i ponašaju pojedini subjekti, pa je ne primjenjuju. Profesor Staničić, je li to baš tako? Pa, ja se sa uvaženim profesorom ne bih složio u tom pogledu. Naime, točno je da u članku 47 Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti izrijekom ne piše da je potrebno imati COVID potvrdu, da je obvezno testiranje, dakle to uistinu ne piše. Međutim, ta odredba, s obzirom na to da se radi o zakonu koji uređuje zaštitu, između ostaloga, zaraznih bolesti, dakle zaštitu javnog zdravlja, sadrži jednu generalnu odredbu koja govori da se mogu propisati i druge mjere kada je to potrebno. Prema tome, ne mora izrijekom pisati da se moraju uvesti COVID potvrde, zato što jednostavno je narav zaraznih bolesti takva da je njihovo širenje i ponašanje nepredvidljivo i onda zbog toga morate imati mogućnost da jednostavno kontrirate zarazi sa mjerama koje ćete prilagođavati danom trenutku. Ali kad vi pogledate zapravo ta član 47, onda vidite tamo da tu postoji niz mjera koje zapravo sublimiraju COVID potvrde. I tamo imate već u zakonu originalnom iz 2007. godine, vi imate zabranu kretanja, ograničavanje korištenja prijevoznih sredstava, potvrde o cijepljenju ako dolazite iz određenih područja, tako sve to, dakle, već imate i ste imali u originalnom zakonu. Prema tome, zbog toga mislim da nema mjesta smatranju, ali da bolje reći, ne treba smatrati da su te odluke nezakonite, odnosno protivno ustavu. A što je sa kažnjavanjem? Zakon ima i odredbe o sankcioniranju. Da li oni koji se ne pridržavaju odluka stožera mogu biti kažnjeni? Naravno da mogu, ali tek onda kada te sankcije budu propisane u zakonu. Tako ste imali i prije, za obvezno nošenje zaštitne maske bila je odluka stožera, ali nije bila zakonom propisana sankcija. Pa niste mogli sankcionirati, pa je Hrvatski sabor zakon izmijenio, unio i tu obvezu među moguće sigurnosne mjere i propisao sankciju. Prema tome, tek tada ju je unio i tada ju je zapisao u zakon izrijekom, pa je onda predvidio i sankciju točno da u odredbi 9, ne znam, tog članka je propisana ta sigurnosna mjera. Zapravo moraju je prvo propisati i u zakonu, u članku 47. i onda posebno među prekršajne odredbe ponovo naznačiti. Dakle, upravo to nedostaje, jedno i drugo, ja tvrdim, u ovom zakonu. Zato, profesore, postoje lex imperfecta, dakle, zato to je bila norma koja se nije mogla sankcionirati, ali to ne znači da nije norma. Prema tome, ako postoji norma, ne mora biti propisana sankcija ako je se mi svi držimo, jel? S obzirom da ljudi nisu anđeli, onda se moraju propisivati sankcije. A da bi se propisala sankcija, norma mora biti postala materijalno biće. Djela mora biti propisano u materijalnom dijelu zakona da bi mogla postati prekršajna sankcija. Zato je ona unesena u sam zakon. Ali i bez toga ona je bila zakonita i smatram da je ona bila norma. Ali po vašem tumačenju, a budimo svjesni toga, ako biste sve podbili pod i druge sigurnosne mjere koje bi stožer mogao propisati, po vašoj tumačenju i logici, onda bi to moglo biti i obvezno cijepljenje. Ne,
ne bi ako mogli... Ne, što ako ne, možete propisati testiranje, kako ne biste mogli propisati zakon... sigurnosnu mjeru koja definitivno bi spadala pod sigurnosne mjere? Ne, ne spada. Obvezno cijepljenje je uređeno posebnim odredbama zakona i točno je propisano koja su obvezna cjepiva. Vi ne možete dirati u takvu odluku bez izravne zakonske izmjene, jer stožer ne može mijenjati zakone. On može stožer ne može mijenjati zakone, slažemo se. On može donositi mjere za provedbu zakona. Možete odgovoriti na sljedeće pitanje. Vlada je rekla da će idući tjedan odlučiti predložiti zakonske izmjene da bi kažnjavala. Inspirirali su ih najviše NATO predsjednik države Milanović i gradonačelnik Sinja Bulj, koji su rekli da neće provoditi odluku o obaveznim COVID potvrdama. Može li se kažnjavati predsjednika Republike, odnosno dužnosnike? Dakle, predsjednika Republike ne može se kažnjavati, niti se protiv njega može voditi postupak bez dozvole Ustavnog suda, s obzirom na to da prema Ustavu Republike Hrvatske uživa imunitet nepovredivosti. Dakle, protiv njega se ne može pokrenuti niti kazneni postupak, a kamoli prekršajni bez dozvole Ustavnog suda Republike Hrvatske, a naravno da se dužnosnike kao i svakoga drugoga može kažnjavati s obzirom na to da su dužnosnici, odnosno ako uzmete čelnike lokalne samouprave, i sada prekršajno odgovorni, mogu biti prekršajno kažnjavani za niz prekršaja, ali naravno da je potrebno prethodno propisati sankciju, tu se apsolutno slažem s profesorom, dakle da najprije mora postati sankcija da bi se nekoga moglo sankcionirati. Profesore Podolnjak, znači li to da je da Pantovčak ostaje otok na kojem... Pa ja ne smatram, nitko ne može biti izuzet od primjene zakona. Dakle, prema Ustavu, svi smo se držani, dužni držati Ustava, zakon, odnosno prava i pravni poredak Republike Hrvatske obvezuje svakog. Dakle, ali postoji odgovorna osoba i kolokvijalno, ajde kažemo, na Pantovčaku. Dakle, i tamo je predstojnik ureda, predsjednika koji je na čelu, dakle, tog ureda i koji će onda biti dužan i obvezan poštivati zakonske mjere i paziti da se one primjenjuju i poštuju i tamo u stručnim službama, dakle, koje rade tamo za ured predsjednika Republike. Prema tome, i tamo ne može biti izolirani otok u kojem se neće primjenjivati zakon, ukoliko ga naravno donese Hrvatski sabor i predvidi i ove sigurnosne mjere, odnosno sankcije za njihovo provođenje i za odgovornu osobu u pravnoj osobi, ali naravno i za fizičke osobe, kao što je to predviđeno i nekim drugim odredbama postojećeg zakona. Profesore Staničiću, ako će predstavnik ureda predsjednika, dakle Orsat Miljanić, odgovarati umjesto Milanovića, ali tko može onda doći na Pantovčak i izreći tu sankciju? To mogu biti ona tijela koja su ovlaštena zakonom, dakle radi se o inspektorima, radi se o policiji i unatoč tome što je ured predsjednika štićeni objekt prve kategorije, oni moraju omogućiti naravno nadležnim tijelima da ureduju, odnosno da obave svoj posao. Naravno, s obzirom na dosadašnja iskustva sa predsjednikom Republike, tu se može pojaviti problem da bi eventualno predsjednik Republike zabranjivao ulazak na ured predsjednika, ali onda naravno imamo opet jednu mini krizu koju se ja nadam da se neće dogoditi, odnosno da će i predsjednik Republike poštovati zakon. Profesore Podolnjak, može li predsjednik narediti vojsci, a vojska zapravo čuva objekt u kojem on radi, da ne pusti inspektore ili policajce? Ma gledajte, ja mislim, dok će odgovarati na takva pitanja, naprosto da ne može predsjednik stvoriti neku svoju utvrdu na Pantovčaku u kojoj će zapravo on biti jedini vladar i neće pripustiti nikoga ko je zakonom ovlašten da provodi primjerice određenu kontrolu provođenja određenog zakona. Pa na kraju krajeva, budimo, ajde, banalni, imate u tom zakonu, ne znam, primjerice provođenje mjera deratizacije, dezinfekcije i tako dalje, postoje sanitarni inspektori koji su dužni raditi svoj posao, pa ja naprosto ne mogu vjerovati da bi bilo tko zabranio da određene zakonom ovlaštene osobe provode određene mjere koje zakonom moraju provoditi. Nitko ne može sebi dozvoliti kršenje zakona. Dakle, ponavljamo, postoji prvi puta niti predsjednik Republike, niti bilo tko drugi ne može ne poštivati zakon. Naročito dužnosnici ga moraju poštivati i dati svoj primjer. Ono o čemu se mi trenutno ne slažemo je dakle primjena odluke stožera civilne zaštite za koju ja tvrdim da nije uopće na zakonu utemeljena, a
kolega Stančić dakle vidi da on posebno nalazi odredbe primjene, ali očito je sankcije nema, prema tome to je, kako smo i rekli, lex imperfecta, prema tome dok se zakon ne izmijeni, dok Hrvatski sabor o tome ne odluči, ne može se primjenjivati odluka. Je to ono što se zapravo redovito pokazuje kad stožer ode malo dalje od svojih onih ovlasti pa donosi propise kojima zamjenjuje, faktički zamjenjuje Hrvatski sabor. Da li gradonačelnik Sinja, Bulj i ostali dužnosnici koji bi dalje inzistirali na neprovođenju te mjere mogu biti sankcionirani i odgovarati kao recimo ravnatelji škola i tako i svi drugi? Prije odnosu na predsjednika države. Samo da se vratim. Dakle, čak i ako bi ona bila nezakonita, po njoj se mora postupati dok ovlašteno tijelo, a to je isključivo i samo Ustavni sud, tako ne kaže. Drugo, bilo kako drugo ponašanje je pozivanje nered, negiranje vladavine prava i mora se poštovati odluka koja je na snazi dok je nadležno tijelo ne stavi izvan snage. To je poruka koju mi odgovorno moramo poslati. A što se tiče kažnjavanja, tek kad se propiše sankcija, gradonačelnik Sinja ili bilo koji drugi gradonačelnik ili bilo koji drugi čelnik može biti sankcioniran i bit će vjerojatno sankcioniran ako ne bude poštovao odluku. Ali tek kad se u Hrvatskom saboru donese zakon, objavi na novinama i stupi na snagu. Jel se u tome slažete, profesore Podolnjak? Slažem se apsolutno da ne samo dužnosnici, nego i svi građani moraju poštivati ono što će biti propisano zakonom. I to nema spora među nama. Naravno, to treba propisati zakonom. A eventualno nakon toga se može pokrenuti postupak ocjene ustavnosti tog zakona. Za sve je predviđen postupak. Prema tome, i činjenica da će biti obvezani lokalni dužnosnici, lokalne službe, lokalna trgovačka društva, da je ipak postoji i prema Ustavu autonomija lokalne samouprave. Postavlja se pitanje zbog čega se takvom odlukom ili čak eventualno izmjenom zakona propisuju obveze za lokalnu samoupravu koja ima određenu autonomiju i prema Ustavu Republike Hrvatske, zašto za primjerice njihova trgovačka društva u većinskom vlasništvu, ali ne za druga trgovačka društva. Koja je logika propisati recimo da zaposlenici primjerice Zagrebačkog holdinga moraju imati potvrdu i dakle ili obvezno testiranje, ali zaposlenici u svim drugim trgovačkim društvima to ne moraju imati. Netko će dakle morati utemeljiti takve odluke, obrazložiti koja je logika da dio zaposlenika mora imati takvu potvrdu, a drugi dio ne mora imati. A mogu čak raditi i slične poslove u istome gradu. Netko će, dakle, odnosno Hrvatska vlada koja će to predložiti, mora će utemeljiti dakle, razloge zbog čega radi razliku između pojedinih kategorija zaposlenika, ovisno samo o tome gdje oni rade da će vlada to propisati, ako ne propiše, sigurno će Ustavni sud dati odgovor na to pitanje. Vama zahvaljujem na razgovoru. Hvala vama. Hvala vama.